Sastanak na kojem ćemo sad definirati u kojim formatima i na koji način ćemo dalje raditi zajedno oko mobilizacije građana, a jedan od tih jesu i prosvjedne akcije. Prosvjedna akcija, glavni zadatak, odnosno glavna poruka je bila micanje HDZ-a s vlasti, odnosno raspuštanje sabora. Sabor se sad raspušta. Tako je. Koliko smisla ima imati zajednički prosvjed koji bi onda u tom slučaju bio zapravo predizborni skup? Ne nego mobilizacija građana za izlazak na izbore. Ja mislim da sada sve daljnje aktivnosti zajedničke trebamo usmjeriti upravo na to, izađimo na izbore i izborimo se da maknemo HDZ sa vlasti. Krešo Beljak je upravo u studiju njena televizije rekao da on vidi cijelu ljevicu zajednički u djelovanju i još smatra da to nije moguće, smatra da i možemo treba biti u cijelom tom bloku. Jeste li vi definitivno odlučili da nema takve opcije? Mislim, sve smo već rekli jako puno puta, već smo u razgovorima sa SDP-om oko točkaste koalicije i to je način na koji ćemo izaći. Moguće je da će biti tri bloka, moguće je da će biti dva, ali čini mi se da i jest dobro da izlazimo u blokovima i da pokrijemo zapravo čitav spektar, pa i one birače koji možda zbog određenog zamjeranja prema nekim strankama koje se nalaze u određenim blokovima neće onda ostati kući, nego će moći glas dati nekome drugome. Znači, velike koalicije, koliko god su u nekom dijelu dobre, one imaju i svoje negativne strane i to se pokazalo i u Mađarskoj, a to je činjenica da određene grupe birača jednostavno nekim strankama ne žele dati glas. Kako idu ti razgovori oko točkaste koalicije? Prema neslužbenim izborima navodno je već postignut dogovor između vas i SDP-a za 4 izborne jedinice za točkastu koaliciju. Je li to istina? Evo, prvi glas, bilo bi super da je tako pa da je to kao iza nas, međutim ne, nama tek predstoje pregovori i razgovori, tako da nije to još gotovo. U svakom slučaju, kad će biti, mi ćemo vam to reći. Ne znam otkud ta informacija, zbilja mi je to čudno, jer velim, mi smo tek na početku zapravo pregovora oko toga kako će izgledati naše suradnje u 4 izborne. Dio SDP-a vas zamira da su to one, u stvari, izborne jedinice u kojima su, možemo vam reći, to tako tanki. Dakle, to su one izborne jedinice u kojima naši mandati zajedno sa SDP-ovim mandatima daju još ekstra mandat i oduzimaju HDZ-u i to ne samo prema našim istraživanjima, nego i prema SDP-ovim istraživanjima. Dakle, znači, to je ulazna mjesta za možemo mjesta? Pa nismo još razgovarali o mjestima, zaista, i ne bih htjela ništa prejudicirati, zaista bih htjela da je to stvar pregovora, međutim, to su izborne jedinice u kojima možemo prelazi izborni prag, samo da to kažemo. Dakle, mi imamo tamo mandat, ali naši mandati zajedno sa mandatima SDP-a daju ekstra mandat. Znači, imamo pozitivnu sinergiju, tu se isplati zaista ići zajedno. Ja? Da li je Orešković na Rubansku ovdje na sastanak, mislim da se to afirmativno govorila, možemo izmoći postalo mi o vama kao zastupnici da ste jako u liste, možete li ovdje reći da će Dalija Orešković biti na vašoj listi? Ne mogu jer nismo postigli još taj dogovor, ali u svakom slučaju mi ćemo sa Dalijom razgovarati dalje, kao što i razgovaramo sa SDP-om i vidjet ćemo koje su to najbolje kombinacije zapravo izlaska, pa makar i u nekakvim točkastim kombinacijama, a kojima ćemo maksimalizirati i učinak, ali i mobilizaciju građana da izađu. Što ako vas SDP eventualno odbije, bi li to bio neki prijepor? Pa oni su već prihvatili naš prijedlog za 4 izborne jedinice, da ćemo o tome pregovarati, tako da u svakom slučaju o tome će se pregovarati. A da li će ti pregovori uspjeti, u kojem dijelu, to je isto stvar pregovora, jel?